Ulaskom u šengensko područje Hrvatska će doživjeti što u potpunosti znači imati slobodu kretanja ljudi, roba i usluga. Spram Europske unije granice više ne postoje, ali situacija na krajnjem jugu, koji je okružen zemljama koje nisu članice Europske unije, prevelike promjene i neće biti baš očite. S obzirom da zapravo imamo Crnu Goru i BiH u susjedstvu, tako da ne bi se to trebalo doći do nikakvih problema, nikakvih razlika u odnosu do sada, s obzirom da je vezano za putnički promet Hrvatska već primjenjivala šengenska pravila, jednaka je situacija za teretni promet. Međutim, kad pričamo o robnom razmjeni, možemo zapravo prvo istaknuti da je najveći trgovinski partneri Hrvatske su i onako Italija, Njemačka, Austrija, dakle zemlje zapadne Europe, najveći trgovinski partneri, nešto u manjem dijelu jest i Bosna i Hercegovina i Srbija i Crna Gora, ali evo tu su već procedure na neki način uhodane, tako da što se samih tih procedura tiče, ništa nam se promijeniti neće. S obzirom na to da su trgovački partneri s Hrvatskom zapadne zemlje Europe, Trojić pojašnjava kako će već od početka prvog mjeseca izgledati trgovina s partnerima. Samim tim što više nećemo imati graničnih prijelaza niti kontroli, ponašat ćemo se kao da radimo na neki način trgovinu sa Hrvatskom. Dakle, kako Dubrovnik trguje sa Zagrebom, na isti način će trgovati i sa svim ostalim europskim gradovima i državama. No nije trgovačka komunikacija jedino što veže Hrvatsku s ostalim zemljama. Posebno je izražen i turizam, pa se postavlja i pitanje hoće li za građane susjednih zemalja postojati određene prepreke prilikom ulaska u Hrvatsku, što može utjecati na odluku ljetovanja u našoj zemlji. Naprosto neće, zato što njima ne treba viza, njima je jednaki uvjeti su kao i do sada, apsolutno imaju razloga ući u Hrvatsku, imaju iste režime kao i prije i nema nikakvog razloga da bi ih bilo manje. Dakle, nama jedino što se u ovom konkretnom momentu mijenja jest da će Hrvati moći slobodnije se kretati prema zapadu, a s druge strane ukinuće se sve one kolone koje smo imali na Bregani i ostalim graničnim prijelazima koji su nas povezivali sa ostalim zapadnim europskim zemljama iz Europske unije. Rekla bih da će onima u dijelu cestovnog prijevoza apsolutno biti olakšan, to jest ubrzan proces dolaska, dostizanja svoje destinacije. Trojić se dotaknula i olakšanja kod prijelaza u zračnim lukama, iako će takva praksa zaživjeti tek krajem ožujka. Na zračnim lukama svima nama će sada biti napokon lakše kad zapravo ulaskom u svoju zemlju ne morate pokazati, niti u neku drugu zapravo zemlju Europske unije ne morate pokazivati dokumente, ulazite kao građani, jednako kao u Hrvatskoj. Kako putujemo iz Dubrovnika do Zagreba, tako ćemo putovati do bilo koje druge destinacije unutar Europske unije. Dakle, bit će lakše i brže. A pravila za dostizanje svoje turističke destinacije primjenjivat će se kao i do sada. Jedini razlog da dođe do promjena po pitanju turističkih putovanja je odluka o promjeni uredbe direktive na razini cijele Europske unije. Do promjene, kaže, neće biti ni u ekonomskom smislu. Ugovoreni poslovi nastavljat će se i dalje. Jedino što će naši turisti imati možda lagodniji boravak kad pričamo o ovim autogostima, a isto tako i ovim aviogostima koji slijeću Dubrovnik. Nešto to možda malo u početku će biti finog uštimavanja kad bude riječ o granicama prelaska u treće zemlje kao što su Bosna i Crna Gora, međutim mi smo svjesni da i do sada smo imali te gužve i kolone i da se zapravo naši granični prijelazi su već koristili taj šengenski sustav poslovanja, tako da tu nema nikakve razlike u odnosu na dosadašnju situaciju. Samo možemo vidjeti pozitivne benefite. Jedan od benefita koje Trojić ističe je ubrzanje tokova prema zapadu, pa će se sve ono o čemu se sada priča doživjeti za manje od mjesec dana.